Atlantida, ruža ljotska al narcizu. E, tabane prema cijeni, ok. Tijelo od užeta od matka. Do, pusti ruku. Pusti ruku. To čuvaj, vidi mene, e. Nek sjedne sad. Digni koljena. Sjedi. To, i odgurni se od stijenu, bukvalno koračaj niz stijenu, kao što sam rekao i matka. Prsima staneš na stijen samo. Sjedi. E to, sad koračaj, ti ti hop, ne boj se, ne boj se. Don't lower her yet. Don't lower, just so... So she's stable, she makes the position. Just so she gets comfortable. Sad odmakni tijelo od užita, poslušaj mi, još. Biće stabilna, and now easy, just easy to. Sad će on polako spuštat, ne diraj stijenu više. To, sad koračaj, samo korač, lagaj. To, ti ti, ajmo. Pazi leđa vam da se ne zasužiš, to je to. To, rukama. Bravo, viraj gdje ćeš stajat tabaći, to je to. Tijelo od užeta još. Još. Još tijelo od užeta, to. Bravo. Push your legs up straighter, legs up further. Družiš noge, kura. To, nemo prljati. Da, čovjek, prigre vam reći ću. Drogi, popiti, jebo. There we go. Hey, it's over. Go! It is a pretty cool dog.